Kako? Lahko. Danas će se na ovom skupu donijeti, zapravo pročitati već donešena odluka o etičkoj, moralnoj osudi Tita i njegovih nasljednika, primarno sadašnjeg premijera Zorana Milanovića. To je povijesni događaj za Hrvatsku, ali i za sve ostale države koje su nekad bile dio bivše komunističke Jugoslavije. Sam ovaj događaj neće danas ništa konkretno promijeniti u odnosu na političku situaciju, ali će biti putokaz. Biti će jedna vrsta pokazivanja da prije ili kasnije istina mora izići na dan, na svjetlo dana i da mlade generacije ne smiju ostati živjeti u mraku, da moraju doznati kakav je režim bio od 1945. do 1990. da to nije bio onaj uljepšani režim, onaj režim koji je cijeli svijet nastojao prikazati kao socijalizam sa ljudskim licem. Iza te fasade stajao je jedan okrutan režim prema svakome ko nije prihvaćao njihovu dogmu, ko nije bio član komunističke partije, a posebno prema disidentima koji su htjeli demokraciju, slobodu izražavanja, slobodu udruživanja, jednostavno jedan slobodan, normalan život kakvi imaju ljudi u ostalim razvijenim demokratskim zemljama.